antifašistički borci i borkinje, predstavnici udruga, dragi građani i građanke. Prije svega hvala Mazu, hvala mreži antifašistkinja Zagreba, što već 8. puta organiziraju trnjanske kresove i održavaju plamen antifašističke borbe i antifašističke povijesti Zagreba. Maz je vratio tu tradiciju i ono što mi je drago, da sam bio na prvim trnjanskim kresovima i prije nego što sam ušao u politiku i što sada sve više i više građana grada Zagreba sudjeluje na ovoj manifestaciji. Mi znamo da je 8. svibnja ili 8. maja 45. godine Zagreb oslobođen. Oslobodili su ga partizani i partizanke i zato na ovom mjestu pored Mosta slobode na obali Save održava se taj plamen na tu antifašističku povijest Zagreba koju neki evo pametnjakovići danas pokušavaju osporiti. Za kraj, ovako unaprijed, nekoliko dana unaprijed, želim vam čestitati dan oslobođenja Zagreba, jer Zagreb je uvijek nepokoreni grad.